Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Upravo stojimo pred Varaždinskom katedralom. Evo, s menom je velečasni Marko, pa nek se on malo predstavi i nek evo, počne nam govoriti malo o povijesti katedrale i tako. Dobro. Hvaljeni su si Marija. Lijepo vas pozdravljam u ovom nedjeljnom danu ispred naše Varaždinske katedrale. Nalazimo se u Varaždinu. To je najsjeverniji biskupski grad u Hrvatskoj. Ovdje je prije 25 godina osnovana biskupija sjedištem u ovome gradu. Sveti papa Ivan Pavao II. 5. srpnja 97. godine izdao jednu bulu u kojem je ustanovio Varaždinsku biskupiju. Ova crkva pred kojom se nalazimo, crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije, tada je postala i Varaždinskom katedralom. Međutim, ova crkva, kao što vidimo, je vrlo stara. Građena je u baroknom stilu, što više rano baroknom stilu. Jedan je od najreprezentativnijih primjera ranog baroka u Hrvatskoj, u ovom dijelu Hrvatske. I ona nije bila zamišljena i građena kao katedrala, kao što je to recimo Zagrebačka katedrala ili Đakovačka katedrala, nego nju su gradili Isusovci. E sad, Varaždin je... U 17. stoljeću u Varaždin su došli Isusovci kako bi ovdje otvorili svoju gimnaziju, kako bi tu se bavili obrazovanjem mladeži i s naše, ajmo reći, desne strane, danas je zgrada biskupije, ordinarijata, ovdje je bila izgrađena prva Isusovačka gimnazija u Varaždinu, a s druge strane, danas imamo Fakultet organizacije informatike, tu je bio Isusovački kolegij. Zapravo Isusovci su onda napravili jedan veliki kompleks od ove tri zgrade. Varaždinska katedrala bila je Isusovačka crkva i građena je sredinom 17. stoljeća. Dakle, u prvoj polovici 17. stoljeća Isusovci dolaze u Varaždin, a sredinom 17. stoljeća napravljena je ova prekrasna crkva posvećena Uznesenju Blažene Djevice Marije. Izvana gleda dosta jednostavno. Vidimo na pročelju se nalazi lik Presvetog Trojstva koje je gore u zabatu, u gornjem dijelu pročelja. To su kasnije zapravo dali napraviti pavlini koji su nakon Isusovaca došli u Varaždini na ovo mjesto. A vidimo ova glavna vrata, krasi ovaj portal. Na vrhu portala je lik Blažene Djevice Marije koja je posvećena crkva, a ispod portala nalazi se grb grofova Drašković. Zašto Drašković, njihov grb? Pretpostavljam da su oni bili jedni od ovih kao što su poklonili sve. Tako je, oni su bili pokrovitelji gradnje. Grof Gašpar Drašković zauzimao se za uzdržavanje i gradnju katedrale, odnosno Isusovačke crkve, a onda su poslije grofovi Draškovići su nastavili brinuti se o ovoj crkvi. Ono što je, što vidimo na ovom ulazu su nova vrata. Ona nisu iz baroknog vremena, nego ona su napravljena 2002. godine povodom 5. obljetnice Varaždinske biskupije i njih je napravio profesor Hrvoje Ljubić, akademski umjetnik. Što možemo vidjeti, na tim vratima se kasnije približiti pa ćemo vidjeti neke i detalje. Također imamo na pročelju i 4 niše u kojima se nalaze 4 skulpture, odnosno kipa. Odmah uz vrata, s lijeve strane je Blaženi Alojzij Stepinac, s desne strane je Sveti Marko Križevčanin. Oni su zaštitnici naše Varaždinske biskupije i kad smo slavili 15. obljetnicu biskupije, onda smo postavili te kipove i biskup Josip Mrzljak je blagoslovio te kipove, a 2 godine kasnije ispunjene su još 2 niše, tako da je u prvu stavljen lik Blaženog Ivana Merca i u 4. nišu stavljen je lik Blažene sestre Marije od propetog Isusa Petković. Dakle, to su naši hrvatski blaženici, odnosno hrvatski svetac. Pročelje je vrlo jednostavno, ali katedrala je puno bogatija unutra, pa možemo se možda približiti i sada malo vratimo da vidimo kako vrata izgledaju. Ok. Možemo? Ok. Evo napred vratima Varaždinske katedrale koje su napravljena prije 20 godina i postavljena
na 5. obljetnicu uspostave Varaždinske biskupije, što zapravo ovdje i na neki način piše da biskupija Varaždinska ustanovljena 5. srpnja 1997. godine. Ovdje na vrhu ovih vrata vidimo lik blažene djevice Marije koja je uznesena na nebo. Desne i lijeve strane su opet zaštitnici naše Varaždinske katedrale. Nekako se u ova vrata ugurao jedan anđeo. Varaždin je poznat kao grad anđela i gdje god došli moći ćete vidjeti anđele. U katedrali, na svim oltarima prepuno je anđela. U drugim varaždinskim crkvama također je puno anđela. Tako da ćete i na nekim možda nesakralnim mjestima moći naći anđele. Čak su napravili i jednu postavu, takozvani anđelinjak ovdje u Varaždinu. Ajmo reći postavu anđela u jednom kutku. I jedan postojan umjetnik, Željko Prstec, koji se također u svom slikarstvu voli koristiti motive anđela, pa na neki način je nastavljena ta tradicija da se Varaždin može zvati gradom anđela. Na ovim vratima vidimo četiri, ajmo reći, polja na lijevim i desnim vratnicama, s tim da možemo podijeliti vratnice na gornji i donji dio. U gornjim dijelovima vidimo prizore iz Marijina života. Dakle, to je navještenje kada anđeo Gabriel dolazi Mariji, navješta da će roditi Isusa. Onda imamo Mariju pod križem. Onda imamo Isusovo rođenje kada je Marija rodila Isusa. I imamo blagdan duhova kada je Marija i apostoli primaju dar Duha Svetoga. Vidimo da Duh Sveti silazi nad Mariju i apostole. U donjem dijelu imamo prikazane tri Marijanske crkve u našoj biskupiji i jedno euharistište. Dakle, ovdje se nalazi Lepoglavska crkva bezgrešnog začeća blažene djevice Marije i to je naš blaženik Alojzije Stepinac, zato što je on 5 godina proveo u Lepoglavskoj kaznionici. Tako je, od 46. do 51. Od 19. listopada 46. do 5. prosinca 51. godine. Onda ispod te crkve nalazi se crkva u Močilama. Močile su zapravo jedan dio Koprivnice i tu se nalazi jedna proštenjarska crkva posvećena Majci Božoj, gdje se osobito za Veliku Gospu okuplja veliki broj vjernika. Ovdje dolje imamo još jednu Marijansku crkvu, zapravo tu se slavi ime Marijino Majka Božja Lauretanska. To je crkva u Župi Sveti Juraj na Bregu. I ona se nalazi u Međimurju. Kad pređete Dravu iz Varaždina i krenete u Međimurje, onda ćete na brijegu vidjeti jednu prekrasnu žutu crkvu. Evo, to je ta crkva na koju puca naš pogled kada uđemo u Međimurje. I ovdje se nalazi zavjetna kapela pred dragocjene krvi Kristove u Ludbregu, tako je. Ovdje je prikazana monstranca sa relikvijom Svete krvi koja se danas čuva u župnoj crkvi u Ludbregu i ovdje je naš sveti zaštitnik, sveti Marko Križevčanin. Ovdje vidimo na vratima kada je zapravo su vrata napravljena za vrijeme pape Ivana Pavla II. I našega prvog varaždinskog biskupa Marka Culeja. Na ovim vratnicama vidimo ovaj grčki križ na kojem se nalazi grb Ivana Pavla II. I njegovo geslo Totus Tus, čitav tvoj, sav tvoj. On je izabrao to geslo, želio reći sam tvoj po svetom Monfortu. Pa, bravo, tako nešto. Aha, dobro je. Ispričavam se. Ja gospođu puštam. Neka gospođa izađe, okej. Okay. Lepi pozdrav. Pani Marija. Budem ja zaključio, Irena. E. A s desne strane, možemo nastaviti. A s desne strane imamo grb prvog varaždinskog biskupa Marka Culeja i njegovo geslo Vita et Pax, život i mir. Evo, možemo ući polako u katedralu. Ovdje u unutrašnjem dijelu vratnica, odnosno vrata Varaždinske katedrale, možemo vidjeti zapravo dijelu lik svetog Ivana Pavla II. Njegovog lika stoji natpis Clarorum Sanctorum. To je zapravo naziv bule kojim je papa Ivan Pavao II. Ustanovio Varaždinsku biskupiju, a ovdje vidimo grbove svih gradova koji se nalaze na području naše biskupije. Dakle, naša biskupija proteže se
ajmo reći, od Bednje pa sve do Pitomače i ajmo reći od Štigove do Novog Marofa, otprilike. Dakle, to je cijelo Međimurje, dobar dio Podravine, ovaj dio oko Varaždina i jedan dio Hrvatskog Zagorja. Tako da ovdje imamo nekoliko gradova koji su onda zapravo u području biskupije. A ovdje na ovim unutrašnjim vratnicama vidimo zapravo neke događaje koji su važni za život naše Varaždinske biskupije. Osobito tu su momenti uspostave Varaždinske biskupije. Evo ovdje je lik prvog biskupa Marka Culeja i blagopokojnog kardinala Franje Kuharića koji je biskupu Culeju ovdje predao pastirski štab i vodstvo Varaždinske biskupije kada je ustanovljena. Ovdje vidimo možda jedan moment, ovdje je Caritasov dom za starije nemoćne osobe Sveti Ivan Krstitelj u Ivancu. Evo naša biskupija, kao i svaka druga, ima svoj biskupijski Caritas i tako u Ivancu postoji jedan starački dom u kojem se brine za starije i nemoćne osobe. Možemo polako krenuti. Dragi naši, evo to bi bilo za ovaj video o tom. Zahvaljujem se časnom Marku i evo pozdravite gospodina biskupa. Hvala lijepo. Evo, to bi bilo to, dalje nas pratite. Da, dobro. Zahvaljujem, evo, zahvaljujemo se oba dvoje ovoga biskupiji i vama što ste bili voljni nam se pokazati i objasniti sve. I evo, i dalje puno uspjeha u vašem radu. Biskupu, čujem, pošto ste nam rekli da je velika biskupija i to stvarno treba voditi. Evo, neko vas Bog dragi prati i sve skupa, i vas i biskupa i sve pomoćnike i evo. Evo, dragi naši, to bi bilo to i da, vi nas i dalje pratite. Šerite, lajkajte, dijelite kako god. Evo, nalazimo se u unutrašnjosti Varaždinske katedrale. Kao što sam rekao, ona je građena u ranom baroknom stilu, ali čujte, s vremenom se ona i uređivala i puno toga se kasnije dodalo. Nije sve ono što, sve ovo što vidimo iz najranijih godina katedrale. Ova katedrala, kao što vidimo, je velika jedna jednogrodna crkva koja sa svake strane ima po tri kapele, jedna s lijeve i tri s desne strane, i iznad tih kapela napravljene su galerije. Jedna je s ove strane i jedna je s druge strane. Ako se možda sjećate u Zagrebu, u Bazilici srca Isusova, koja je također Isusovačka crkva, imamo isto galerije. To je nekako, ajmo reći... Da, sjeći znam, bila sam više pitao u srce. To je nekako specifično za Isusu, da na taj način grabe svoje crkve. Crkva je jedna od najvećih crkava u Varaždinu. Ima toranj visine 56 metara, najviši je toranj u Varaždinu. Kada se približavate Varaždinu malo iz daleka, onda ćete lako vidjeti kako ti tornjevi strše van. Međutim, danas ima sve više ovih nebudera i modernijih zgrada koje malo to skrivaju, ali zbog toga što je Varaždin i taj stari dio grada, ta stara jezgra, što imaju puno crkava i puno tornjeva, Varaždin je dobio naslov Malog Rima. Ali isto tako dobio naslov da je Varaždin mali Beč, zato što ova stara gradska jezgra podsjeća upravo na grad Beč sa svojom arhitekturom i svojim urbanističkim izgledom. E sada možemo se malo približiti središnjem oltaru naše katedrale. To su galerije, oni kao prozorčići. Dakle, to je cijeli, praktički cijeli hodnik, da. Ali to su prozori s galerija. Zapravo se može popeti gore i gledati od ozgor dolje. Dakle, nalazimo se ispred središnjeg i glavnog oltara na kojemu se nalazi središnja slika koja prikazuje Marijino uznesenje na nebo. Evo, cijeli ovaj oltar prekriva zapravo, vidimo, cit ovoga svetišta, oltarnog prostora. Na vrhu je prikaz Presvetog Trojstva. Ispod tog prikaza Presvetog Trojstva su roditelji Blažene Djevice Marije, slika Svetog Joakima i Svete Ane i onda središnja oltarna slika Marijinog uznesenja. Vidimo da je taj veliki oltar podijeljen, ajmo reći, na dva kata.
ovaj donji koji je, ajmo reći, veći i ovaj gornji koji je nešto manji. Uz sliku Marijina uznesenja tu su i apostolski prvaci, sveti Petar i sveti Pavao. Onda u ovim nišama imamo svetog Ignacija Antiohijskog i svetog Franju Ksaverskog. Dakle, to su isusovački sveci. Znamo da menuli smo da su isusovci gradili katedralu i naravno da su htjeli onda svece staviti ovdje. Tako da su tu sveti Ignacija, utemeljitelj isusovaca, i sveti Franju Ksaverski, poznati isusovački misionar. I na s lijeve strane imamo svetog Ivana Nepomuka i s desne strane svetog Donata. U gornjem dijelu imamo prikaz četiri evanđelista i imamo razlomljeni prikaz navještenja. S lijeve strane je Marija, a s desne strane anđeo Gabriel koji dolazi Mariji navijestiti joj da će postati majkom Božjom. I također imamo ova dva anđela koji nekako nas usmjeravaju na ovu visinu, odnosno pogled nam usmjeravaju prema presvetstvu. Ovdje dolje vidimo svetohranište. Dakle, ovdje se čuva Isusovo tijelo u prilikama kruha. I to svetohranište zapravo je napravljeno kao umanjeni ovaj cijeli veliki oltar. Da, to sam primijetila, danas ne mislim da sam bila. Dakle, ovdje se čuva Kristovo tijelo, svetohranište, umanjeni je oltar. U ovom oltarnom prostoru možemo s desne strane vidjeti isto i dvije novije slike. To su slike svetog Marka i blaženog Alojzija Stepinca, zaštitnika naše biskupije. Slike su postavljene negdje otprilike 2006. 2007. godine i napravio ih je akademski umjetnik Stjepan Đukić Pišta. Spomenuo sam da ova katedrala ima i 6 kapela. Ova kapela posvećena svetom Franji Ksaverskom, a ova kapela posvećena je svetom Ignaciju, to su isusovački sveci. I vrlo, vrlo su ovako, kao što vidimo, ova kapela je vrlo bogato je ukrašena ovim štukom. I na njezinim ovim zidovima nalazi se reljefi koji prikazuju prizore iz života svetog Franje Ksaverskog. Varaždin je poznat kao barokni grad. Nekoliko godina, krajem 18. stoljeća, bio je glavni grad Hrvatske. Da, do velikog požara. Tako je, veliki požar je bio 1776. godine. Međutim, puno požara je bilo u Varaždinu. Ispričavam se. I puno toga je zapravo kroz povijest bilo uništeno. Ove kapele koje su također u katedrali, tri kapele imaju svoj oltar, tri kapele nemaju oltar. Možemo pretpostaviti da je i kroz povijest su ti oltari bili uništeni, ali ono što je jako važno za spomenuti da nakon što su isusovci ukinuti krajem 18. stoljeća, ovu crkvu preuzimaju Pavlini. Pavlinski red je bio puno kraće ovdje u Varaždinu i danas se ova ulica gdje se nalazi katedrala naziva Pavlinska ulica. I ljudi su pa jako dugo za ovu crkvu govorili da je to Pavlinska crkva. I nakon što je postala katedralom. Nakon što su Pavlini otišli iz Varaždina početkom 19. stoljeća, ova crkva postala je gimnazijska crkva. Dakle, rekao sam, isusovci su utemeljili gimnaziju. Najprije je bila na mjestu pokraj katedrale, kasnije se preselila pa nekoliko desetaka metara dalje, s druge strane ceste, to je danas prva gimnazija Varaždin. I ta gimnazija je imala svoju crkvu. I zapravo tu su onda profesori, vjeroučitelji koji su bili u gimnazijskoj crkvi, vodili su brigu za ovu crkvu. Nakon drugog svjetskog rata, 49. 50. 54. ova crkva više nije gimnazijska crkva jer komunističkim vlastima nije bilo potrebno da njihova škola ima crkvu, budući da nisu bili otvoreni prema religiji, što više prema marksističkoj ideologiji, religija je bila opijum naroda. I ova crkva zapravo je bila nekako zapuštena i u ova crkva postala je kasnije zborna crkva Čazmansko-Varaždinskog kaptola. Čazmanski kaptol osnovan je
u 13. stoljeću u Čazmi. Tamo je bio posjet zagrebačkog biskupa koji je sagradio crkvu i htio tamo imati kaptol, odnosno svećenike koji će tamo stolovati, brinuti se za bogoštovlje. Zbog naleta Turaka taj kaptol se seli u Zagreb. U zagrebačkoj katedrali su oni, ti kanonici tog kaptola, imali svoja sjedala. Ako uđete u zagrebačku katedralu, sada je to malo onemogućeno zbog obnove, ali s desne strane u zagrebačkoj katedrali postoje mjesta čazmanskog kaptola. Nakon toga kaptol dobiva posjet u Lepoglavi, tamo je i dan danas Pavlinski samostan koji je trenutno u obnovi. U jednom dijelu tog samostana bila je i kaznionica i čazmanski kaptol stoluje u Lepoglavi. I 54. godine čazmanski kaptol zapravo dolazi u Varaždin i odnosno ova crkva postaje zborna crkva čazmansko-varaždinskog kaptola. 80. godina puno se radilo na obnovi ove katedrale. Bio je poznati kanonik Alojzije Domislović koji si je dao puno truda i zajedno s gradom Varaždinom i s Ministarstvom kulture ova crkva se uspjela obnoviti. Također Varaždin je poznat po varaždinskim baroknim večerima koje su krenule 1971. godine i dobar dio koncerata se odvijao zapravo ovdje u katedrali, a također Varaždin poznat je kao grad glazbe, ima zapravo najstariju glazbenu školu u Hrvatskoj koja će uskoro slaviti i 200 godina svoga postojanja kroz nekakvih 10 godina. Također, u Varaždinskoj katedrali poznate su i varaždinske orgulje. Možete ih vidjeti zapravo. One su puno puta bile obnavljane, građene. Možete vidjeti ovaj stari ormar koji je barokno uređen. 80. godina su one bile obnavljane, dograđene, tako da sada imaju 54 registra. Mogli ste čuti na svetoj misi. Vrlo svečano i pompozno zvuče. A također koriste se izvan liturgije u koncertima, osobito za varaždinske barokne večeri. Ono što bih htio još pokazati je ova propovjedaonica. To su bila nekada mjesta s kojih su svećenici propovjedali, zato što za vrijeme svete mise nije bilo je, nego su nakon svete mise, koja je bila kod glavnog oltara, sisli su s oltara, popeli se na propovjedaonicu i s tog mjesta su propovjedali. Misa je bila na latinskom jeziku, a propovjed je naravno bila na narodnom jeziku da svi mogu razumjeti. Ova propovjedaonica također je u baroknom stilu, ovaj donji dio, ali kapa je bila uništena zbog požara i napravljena je zapravo nekako, ajmo reći, ova kapa ovako kako vidimo u klasnom stilu. Što mislite, od čega je napravljen ovaj oltar veliki? Mislim da je ovo pozlačeno, ako se ne varam. To je pozlačeno, je. A koji je materijal? Tako je. Dakle, cijeli ovaj oltar zapravo je oltar. Jako je lijepo urešen, sa živim, jakim bojama. I mnogi će pomisliti da je zapravo to nekakav kamen. Kad gledamo malo ove stupove kakvi su, izdaleka izgledaju kao jedna jako zanimljiva imitacija kamena, odnosno mramora. Mi ćemo se sada malo spustiti prema izlazu katedrale i pogledat ćemo ovu kapelu koja je malo drugačija od svih ostalih. Dražene, možemo i ovdje s ove strane doći? Možete i okolo najbolje. Da, ovo je kapela Svetoga križa. Za tu kapelu se brinula bratovština Isusove muke i smrti. Nekada su povijesti postojale te bratovštine koje su uglavnom se okupljale veca po božnosti prema nekom svecu ili prema nekom otajstvu Isusove života. Dakle, ovdje je bila bratovština Isusove muke i smrti ili dobre smrti. Vidimo, ovdje je oltar Svetoga križa. On je već, ajmo reći, isto u baroknom stilu, ali ovaj štuk, ovaj ukras zlatne ove kapele je u rokoko stilu i ova kovana ograda. E sad, ono što je lijepo za vidjeti, dakle, Isus je na križu, u ovom slika zaštićenom staklu, gore je Bog Otac. Ovdje dolje su osobe ispod Isusova križa, Isusova majka Marija Magdalena, Ivan Apostol, tamo čist lijevo je
Veronika drži Isusov ruk. A ovdje je jedna osoba koja nije bila pod Isusovim križem, ali je djevica i mučenica, jedna od svetica ranog kršćanstva, to je sveta Barbara. Vidimo, drži kaleš s hostijom, onda po tome nju prepoznajemo. Ovdje dolje je svetohranište, na vratima svetohranište je zlatni reljef, pozlačeni reljef. To je prizor Isus i dvojica učenika na večeri u Emausu. Ako se sjećate kada je Isus uskrsnuo... Kada je Isus prelomio kruh i po toga me su ga prepoznali, onda su oni brzo trčali drugima javiti. Tako, jer onda Isus im je iščeznuo iz očiju, prepoznali su ga u lomljenju kruha, a onda su dvojica koji su putovali s Isusom brzo išli javiti Šimunu, kaže Šimunu Petru, odnosno ostalim učenicima, da je Isus živ. Vidite li na vrhu nešto? Dakle, gore se nalazi jedan anđeo, a sa tog, iz tog, ajmo reći, slike anđela spušta se dolje jedno uže. Što mislite, što je to uže? Što ono predstavlja? Pa pretpostavljam nešto kao da bi se potom mogli doći u raj. Bravo, da. Zapravo, kad pitate djecu, onda oni kažu da je to uže s kojim se zvoni, ali nije to zvono, nego zapravo baš to anđeo pomaže dušama pomoću toga užeta da dođu u nebo. To gore o ovome govorite na... Na slici i ovo koje se spušta dolje. Da. E, ovo je nastavak samo. U ovoj kapeli nalazi se grob prvoga varaždinskog biskupa, monsignora Marka Cule. Ovdje on pripremio grobnicu za varaždinske biskupe. Dakle, on je prvi varaždinski biskup, bio je biskup od Varaždinski. Od 1997. do 2006. kada je umro 19. kolovoza i ovdje je pokopan. Međutim, u katedrali na nekoliko mjesta postoje grobnice. Tu su pokopani bili i Isusovci, ali i čini mi se da su bili i članovi grofovske obitelji Drašković. Dakle, Marko Cule je bio prvi varaždinski biskup. On je zapravo došao u Varaždin iz Zagreba, budući da je bio najprije pomoćni zagrebački biskup, a onda kasnije je postao varaždinski. Nakon njega dolazi nam u Varaždin biskup Josip Mrzljak, također bio pomoćni varaždinski biskup. Pomoćni biskup zagrebački postao je varaždinski 2007. godine do 2019. kada je navršio kanonsku dob od 75 godina i stavio se papi na raspolaganje. I papa ga je onda te godine umirovio i proglasio, imenovao novim biskupom Varaždinske biskupije, monsignora Božu Radoša, koji je sada naš treći i aktualni varaždinski biskup i koji je zapravo prvi biskup zaređen u ovoj katedrali. Monsignor Marko Cule i monsignor Josip Mrzljak zaređeni su u Zagrebu, a monsignor Bože Radoš, treći biskup varaždinski, zaređen je u ovoj katedrali 24. studenog 2019. godine i uskoro će biti zapravo treća obljetnica njegovog biskupskog ređenja. Evo. Što bi vas još možda moglo zanimati o Varaždinskoj katedrali ili o Varaždinu? Samo možete mi reći ove dvije kapelice kome su još posvećene? Mm-hmm. Dakle, ovako, zapravo se ne zna kome su bile posvećene. Vidimo da nemamo oltara u tim kapelicama, ali u ovoj kapeli imamo sliku Isusa Krista Kralja. Ovdje čini mi se mučeništvo svetice jedne, sad iskreno ne znam koja je, a pretpostavljaju se da su te okviri i okviri s oltara koji su tu prije bili. Dolje, evo, imamo kip Svetog Josipa, to danas ljudi jako vole štovati. I u ovoj kapeli je kip Gospod brze pomoći, koji se štuje i u Slavonskom Brodu. Dakle, to je taj kip Gospod brze pomoći. Da, evo, ovo je nekako otprilike nešto najvažnije u ovoj katedrali. Ona nije toliko velika kao što su neke druge katedrale, ali evo, ima svoju neku priču, ima svoju lijepu povijest, ima svoju ljepotu. Možda jedna od najvećih crkava ovdje u ovom dijelu, Hrvatske, pa i u samom Varaždinu. Možda par crtica u Varaždinu da vam spomenem, možda će vam to biti ovako zgodno čuti u vašem video prilogu. Varaždin
se prvi puta spominje 1181. godine pod nazivom Garestin u jednom dokumentu Hrvatsko-Ugarskog kralja Bele III. Jedan je od prvih gradova koji je bio slobodni kraljevski grad. Dakle, ima određene povlastice unutar sebe. 1209. godine postao je Hrvatski slobodni kraljevski grad, čak prije nego Zagreb. I ovdje su već vrlo rano je zapravo postojala župa Svetog Nikole, to je i danas, ajmo reći, središnja i najstarija gradska župa, a tu su bili i vitezovi Ivanovci. Danas ta crkva i taj sam, to jest na mjestu gdje je bila njihova crkva, je danas Franjevačka crkva. Franjevci su došli ovamo početkom 13. stoljeća, dakle već kada je nastao red Svetog Franje, znamo Sveti Franjo je početkom 13. stoljeća osnovao red manje braće, Franjevce. Znači odmah negdje nakon osnutka reda su došli. Tako je, došli su Franjevci u Varaždin i ovdje su zapravo uredili svoju crkvu koja je zapravo danas Franjevačka crkva, samostanska crkva Svetog Ivana Krstitelja. U blizini, dakle, sve te crkve su zapravo u velikoj blizini. Župna crkva Svetog Nikole, Franjevačka crkva Svetog Ivana Krstitelja, Isusovačka crkva, odnosno Pavlenska, odnosno danas katedrala Uznesenja Blažene Djevice Marije. Također, prije više od 300 godina u Varaždin su došle sestre Uršulinke. 1705. otprilike godine, dakle preko 300 godina su u Varaždinu. Također, one imaju veliki svoj samostan i imaju svoju crkvu koja je posvećena Isusovom rođenju. Nekada je tamo bila drvena crkva na tom mjestu, ali kasnije... Mislim da smo bili jučer dok smo išli u Gradski muzej. Moguće. Mi smo bili u Gradskom muzeju u Varaždinu. Super, prekrasno. I što ste vidjeli? U Starom gradu ste bili? Da, baš u Gradskom muzeju smo bili. Da. Da, pa cijelo ono, imali smo baš jako dobrog vodiča, isto kao sad vas. Ali hvala lijepa. Jako nam je, gospođa jako lijepo objasnila se, prošli smo 2,5 sata je trajalo razgled. Muzeja? Da. Znači to je bilo u Starom zvorcu zapravo ste bili? Da, nekad su bili ovi erdedi. Tako je. I imamo također u Varaždinu kapucine, koji su također u blizini te stare gradske jezgre i oni su također tu došli, imaju svoju crkvu, Presvetog Trojstva i samostan. Danas oni vode jednu župu, to je župa Svetog Vida, najveća župa u Varaždinu i u Varaždinskoj biskupiji. Vi ste inače iz Varaždina ili... Ja sam rodom inače iz Trnovca, to je mjesto kraj Varaždina, a evo u Varaždinu sam više od 5 godina. Na službi sam u biskupiji kao biskupov tajnik i od ove jeseni vodim ured za pastoral mladih. Evo pa, mi smo baš i kanal koji je posvećen i mladima i osobama s invaliditetom i starijima i nemoćnima i tako. Zapravo više pokušavamo se više bazirati na stare i nemoćne i osobe s invaliditetom, makar i za djecu i za mlade je, ali kako bi rekla, za one koji se ne mogu baš puno kretati, znači koji su iz različitih razloga vezani uz krevet ili kolica, mm-hmm, ili nešto, pa ne mogu svugdje, mm-hmm, nemaju svugdje pristupa da mogu tako doći, da mogu vidjeti. Mm-hmm. Pa evo, mi na našim putovanjima snimimo to i onda ovako super kažemo. Lijepo. A to onda vas dvoje sami radite? Da, i sami. Sve. U svom trošku radite sve? Da, još za sad, kanal još za sad još nije isplativ jer treba određena minutaža biti, mm-hmm, da bi se počelo... Znači 1600, treba 4. Da. 4000 minuta treba? Da, 4000 sati. 240 tisuća, a prevedeno 1600 minuta. Da. Evo. I tak. Eto. Moje, daj samo sekundu, ću ti moj vesnik, prve moram povijeti.